I dok se problem izbjeglica prelama preko koljena, kada situacija u određenoj zemlji eskalira i krene izmicati kontroli, Ujedinjena Europa oko rješenja krize ne može ili neće iznaći ujedinjeno rješenje. Vrlo je teška situacija u Makedoniji gdje je otišla i prva pošiljka pomoći, ali i vodeći ljudi Hrvatskog Crvenog križa kako bi se na licu mjesta upoznali s potrebama i mogućnostima daljnje pomoći. Te izbjeglice koje prolaze dugačke puteve, imaju otvorene rane na nogama, provlače se kroz žice, dobivaju ozljede površne, da ih opskrbimo sa kompletima za pružanje prve pomoći. Unutra je Gaza, zavoj, troksnomarama, sredstvo za dezinfekciju, flasteri, hanzaplasti i tako dalje. Dakle, ono što ni od kog drugog ne mogu dobiti. Tako da smo iz sredstava koje smo skupili sa apelom poslali pun jedan veliki kombi tih kompleta pa ćemo ljudima dati, naravno u dogovoru sa Makedonskim Crvenim križem. Prema Makedoniji je tako otišlo 1400 setova prve pomoći vrijednosti oko 100.000 kuna. Hrvatski Crveni križ u završnoj fazi priprema za moguće slanje interventnih timova prve pomoći u Mađarsku. Naravno, za to moramo dobiti odobrenje od mađarske vlade i odobrenje od glavnog odbora Hrvatskog Crvenog križa. Već je gotovo smo obavili taj formalni dio u Hrvatskoj. Ja sam kao predsjednik uputio upit svim članovima glavnog odbora da li se slaže da naše ekipe krenu prema Mađarskoj, ako Mađarska to dozvoli i zatraži. Drugo, pri tome moramo onda naći ljude koji to žele, naravno radi se na volonterskoj osnovi. Ponudili smo pomoć i Srbiji u isto takvom smislu za interventne timove i oni našu pomoć imaju, odgovor čekamo da vidimo da li će zatražiti ili neće. Osim susjeda, Hrvatska je, što se Crvenog križa tiče, spremna ukoliko se izbjeglički val proširi i na naše područje. Hoće li se to dogoditi, vrlo je teško prognozirati i ovisi o tome hoće li Mađarska u potpunosti zatvoriti svoju granicu, ističe predsjednik Crvenog križa Josip Jelić. To je apsolutno nepredvidivo, ali mi se zapravo pripremamo kao da će to biti. Tako da mi već imamo razrađene zadatke i ne samo scenarije, nego točno tu konkretno postupke. Čim u Crvenim križovima Baranje i Slavonije, Osijeka i tog dijela Hrvatske. Mi imamo izuzetno dobru infrastrukturnu mrežu, 130 društava jedine Hrvatske. Imamo jako dobre službe za psihosocijalnu pomoć, za prvu pomoć, za to, ali osnovica svih djelovanja je uz jezgru, organizacijsku jezgru Hrvatskog Crvenog križa, će zapravo biti volonteri, kao i uvijek. Upravo su volonteri uz humanitarne organizacije poput Crvenog križa ti koji za sada ublažavaju posljedice izbjegličke krize u zemljama koje su njome obuhvaćene. Veći je problem očito u vladama europskih zemalja koje se još uvijek izbjegavaju s tim uhvatiti u koštac. Cjelokupna Europa sa nekakvih 500 milijuna stanovnika računa na nekih 600.000 izbjeglica. Kako ih uopće smjestiti, nahraniti se, napojiti, dati im higijenu i sve ostalo. A dajte malo samo se vratimo ne tako davnu prošlost u Hrvatskoj kad je 680.000 izbjeglica bilo smješteno u Hrvatskoj u kolovozu 92. godine. I niti jedan nije bio u šatoru i svi su bili u čvrstim objektima brinuti, liječeni i evidentirani. Sve je stvar zapravo odlučnosti, volje, strategije i predanosti radu u pomaganju ljudima kojima pomoć treba. Apel Hrvatskog Crvenog križa pomozimo izbjeglicama na području jugoistočne Europe i dalje je otvoren. Do sada je prikupljeno više od 220.000 kuna. Svi oni koji dalje žele pomoći mogu to učiniti uplatom na žiro račun, donacijama putem interneta ili pozivom na broj 06 09 011.